Nicole ima 18 mjeseci i stigla je u obilazak svog budućeg vrtića. Sudeći po viđenom, sviđa joj se mjesto gdje će provesti dobar dio svog djetinjstva. Uz brojnu djecu i roditelje, dan otvorenih vrata vrtića iskoristio je danas i hrvatski premijer Zoran Milanović. Daje se dosta na dječji standard, ne da to košta, ali nema veze što košta. Tako da općine i sredine kao što je ova, gdje je jako niska nezaposlenost, gdje su dobri uvjeti za život, ljudi odmah donose i te najljepše dugoročne odluke, dakle da imaju djecu. Ljudi su isto, ljudi su i racionalna bića, dakle gledaju šta mogu, ovdje mogu, pa je tako, život ljepši. Država je život dodatno uljepšala sa više od pola novca potrebnih za gradnju vrtića. Za ostatak se pobrinula općina. Sve zajedno utrošeno je oko 15 milijuna kuna. Projekt je apsolutno useljiv ovog trenutka. On je bio useljiv i 31.8. kad smo dobili uporabnu dozvolu, i to bezuvjetnu uporabnu dozvolu. A kada će biti useljen, ovisi o ishodovanju dokumentacije koja je potrebna, a sve temeljem pedagoškog standarda, državnog pedagoškog standarda, sukladno zahtjevima Ureda državne uprave. A i ta bi dokumentacija trebala brzo, pa mali stolovi i stolice ne bi još dugo trebali ostati prazni. Super, super, s obzirom kakvi su vrtići imali do sada, ovo je ono, neviđeno. Stvarno zadovoljni s prostorijama, izgledom, ono, super. S obzirom da će i ona sad u jaslice, tako. Moje mišljenje je prezadovoljno. Trebalo je možda malo i ranije, ali šta je tu, super. Posebno su oduševljena bila djeca koja su u obilazak nove zgrade stigla iz starog vrtića. Dolazak iz dva iznajmljena stana koja su trenutno u funkciji vrtića u novu namjensku zgradu ostavio ih je gotovo bez riječi. Meni se najviše sviđaju jaslice. Je su slatke. Da. I naša soba. Sve mi se sviđa. Meni se najviše sviđa dvorište. I sviđa mi se još naša soba. U novom vrtiću koji se nalazi u susjedstvu osnovne škole, djeca će uz tete, igračke, odnosno sve potrebno za odrastanje, imati i više prijatelja. Sadašnji vrtić može primiti 44 djece, a novu zgradu će koristiti njih 90-ak, raspoređenih u dvije jasličke i tri vrtićke skupine. Isto tako nam je drago da ćemo moći zaposliti još odgajatelja i ostalog tehničkog osoblja, što je isto tako dobro za stanovnike općine Omišalj. Sve je tako spremno za veliku svečanost i presjecanje vrpce. Čeka se još samo potrebna dozvola i zabavni dani za djecu u novim velikim prostorima punim igračaka mogu krenuti.